Uh, onaj podatak koji je meni ostao, to sam baš zapamtio, 84% osvojenih pojena na prvi servis alkaraza u finalu Wimbledona. Mm -hmm. Mislim da što sam ja uspoređiva, ono velike mećeve u kojima je Djokovic igra protiv velikih servera, nikoga nije ostaje na tako niskom broju poena re na returnu na prvom servisu. Mislim, onaj čak meč sa Hurkačom na Wimbledonu da je bilo oko 79% da je Hurkač imao, ovo je 84%, znači samo 16% pojena, mislim da je bilo Uh, nekih, uh, sad ne, ovdje brojku zapisano, ali mislim da tako bilo nekih 7-8 pojena osvoja od 50 tak na, na prvi seriju. tako da ono, baš, Nevjerojatno. baš ono da će alkaras tako ostaviti uh, Đokovića na returnu je baš nešto što je po meni ovaj, odlučilo meć bija jako loš na riternu i jako je lošo servirao pa a... da ali ipak to pokazuje da Đoković nije bio u elementu mislim da. i da nije bio sasvoj svoj u tom finalu tko zna zašto mislim ne, ne, ne želim ulaziti jer ne znam on zna, ja ne znam. Ali uh, možda, možda ipak nije nebitno da je već 37 godina napunio i da više možda nema kapacitet uh, toliko često izvući iz sebe ono najbolje. A ne. on je toliki nevjerojatni genijalac da je uspio, evo uspio je, konačno je uspio sebe uh, dovesti u stanje da... Ono gdje najviše želi ove godine biti najjači, to, to je i napravi. Pa Protože... Odličan šlagvor da pređemo na tu da. temu. Pa evo možemo slobodno možeš nastaviti. Pa uh... da, jasno. Dakle, jedina, jedina kvačica koja mu još falila, mislim, da osvoji sve živo što može osvojiti, ne? To olimpijsko zlato. I uh, ja nisam očekivao da će ga osvojiti iskreno. Uh, nije bilo naznaka. Naprosto ova je godina za njega bila prva godina da on nije imao nekakvih dobro, imao je do koljena u Roland ne? Od koje se čudesno oporavio, jer nemojmo zaboraviti, to smo zaboravili malo prije komentirati. Pa dobro, da je bilo upitno hoće on uopće igrati Wimbledon, a on je Došlo na kraju došao do, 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 do finala, mislim, ne? Ali uh, gledajući cijelu sezonu, stalno je bio loš. Loš za njegov standard, naravno, ne? Nije ja nijedan finale odigrao do, do Wimbledona. Jel' tako? Da. Uh, i onda olimpijske igre još uvijek nosi taj steznik oko koljena, još uvijek mi nismo baš sigurni je li u kakvom je on točno stanju, je li to samo preventiva ili ga još uvijek to možda nešto malo smeta, ne? E, recimo proti Cicipasa, ja sam gledao to. Bilo je 5-0 u drugom. Ne, 4-0 je vodio Cicipas i tu se vidjelo da on ima problema s koljenom. To nije bilo fake sigurno. Zžoković. I siroti Cicipas ni takvog Đokovića na jednoj nozi ne, ne možemo može mu ni set uzeti. Mislim, grozno. Ja samo za tog Cicipasa kad se pojavio. Govorio ljudi, ovaj dečko će harati. Sasvim sam krivo. zato je ono što Čiro kaže, prognoze su zabudali. Mislim, a, a, stvarno, u tenisu je toliko teško prognozirati. Ja sam bio vjeren, meni je bio ličenje talenta. Kad se pojavio u svojoj generaciji sa, sa zverevim i sa još prije Medvedev Hačanov i tako dalje, to je ta generacija. Ne, 96, 97. Da. Ne, I ništa, ništa od tog se sipa, za sada nismo pa dobili. Evo, imali ali smo... Ali hoću reći, znači, Đoković gubi 4 -0. Jedva hoda. To nije fejkanje, to se vidjelo. Ali ova ima toke komplekse. Mudroslov Grčki, ne? Od njega, da, da, da ne može ni takvog Đokovića ovoga dobiti, ne? I onda ima 5-3-40 ništa. I opet ne odigra Đoković nista, ništa, specijalno. Nego ovaj sam sebe ovoga, u nakazi, više se ne sjećam točno kako i na kraju nije uspio dobiti ni taj set. I nakon tog meča, to hoću reći, Đoković više nije pokazivao e, znakove da ima problema s koljenom i odigrao je ono, muzeti, jel tako, polufinala. Muzeti, da. da, i Alcaraz. Do e, dotaka bi se i toga eto, meča s Nadalom, Đoković je do, ne znam, 6-0, 3-0 je bilo ono... 4-0. 4 izgledalo je kao da on evo umirović nadala na licu mjesta, a na kraju se nadal nešto malo vratio na 6-4. Na 4-4, nakon... da. Je, ali je, vratio se, ali ja sam imao dojam, znaš ono kad imaš dojam, ne može to Rafa, gotov je Rafa. Mislim, žao mi je to reći, ja Rafa obožavam ovoga, ali, ali, vidjelo se da, da on tu ne može ugroziti ozbiljnije Đokovića. Ima malo i sreće u nekim poenima koje je dobio, način na kojih je publika ga je naravno nosila, ludo su navijali za njega. Gubio je dakle set, koliko? 6-1 izgubio prvi, jel da? E, uh, mislim da 6-1 ili 6-0. Dobro, set šest, uvjedljivo i 4-0 je bilo za Djokovicu. E, 6-1, 4-0. I onda je Rafa došao do 4-4 i onda opet izgubio servis. I Novak je rutinski servirao za, za pobjedu. Nije, nije imao nadal tu neke šanse. Uh, mogu se nadoveza na ovo tvoje sa Djokovicu, nisam uh, uspijao ovaj... To što si rekao, da u ovim godinama ne može u svakom trenutku kad želi biti na najvećoj razini, to smo vidjeli u Australian Openu, onaj raspad protiv Sinera, tako je. onda smo vidjeli ovo sad u Alkaraz, e, ima i one situacije da to je više išao sa Sanardijem, i ne znam šta je još bilo. E, u Indija Velsu, pa da. došao je malo. Vidit ću kako ću, pa Nardija aha, nema veze, mogu ja izgubiti. I igra je tako isto par mećeva. E, ne znam... I onda je otkazao Miami, a ostao u Americi. Da, da. Se tamo zafrkavao na Lakersima. I tako tako, tako da, da, ovo, tim već je još taj uspjeh uh, olimpijskih gara, jer ja sam stvarno mislio da on ima neki problem u glavi vezan za te olimpijske. Ako se možemo vratiti par uh, olimpijskih unazad u Londonu, četvrto mjesto, uh, Del Potro drugo kolo u Riju i uh, Tokio je gdje ima najveću šansu, gdje je bio odličnoj formi. Zverev dobija prvi set 6 izgubi polufinale i onda... Još je imao i breh prednosti u drugom. Da, i čeka voda. bi ga Kačanov koji je ono, realno, Kačanov. Kr da, da, točno. Tako da je to bila odlična šansa i mislio sam da on stvarno ima taj problem, ono šta najviše želiš, da mu je taj neki kao... Ahilova, ahilova peta, ovaj... Pa i bila je, do, Te, do ovog Parijs. Tako da, da je taj nekak uspjeh mi je stvarno ono, i on ga diže na pijadestal kao... Pa dobro, ja mislim da su svi vidjeli kako je on proslavio što se događalo nakon meča lopte? Koja je to bura, bujica emocija bila u njemu? Pa to ne možeš lažirat, fejkat, ne? To pokazuje koliko mu je stalo. Samo da uzme to olimpijsko zlato, ovo sve ostalo je uzeo više puta, ne? A ovo zna da više nema prilike. Pusti ti priče igrača Los, Los Angeles. Dragi moj, s 41 ne možeš uzeti zlato. Pa da si Superman. I, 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 I Batman u istom, ne? Da, da, da. E, ovoga, uh, tako da, je znao da mu je ovo zadnja šansa i sve, sve je investirao u to i kako je odigrao finale. Mislim, ko Đoković je najbolji da po meni. Evo ti, ti si njegov navijač, evo ti reci. Uh, pa, mislim, slažem se. Mislim da je ono zbog čega on osvoja servis. Uh, servis ga je baš, uh, mislim da sam on zapisao, 78% na prvi, 50% na drugi. Odli, I u pravim trenucima, ima je osam spašenih od osam break lopti, cijeli meć je bio zapravo bez breakova I potom je bio ono specifičan, drugi set je bio više serviserski, a u prvom setu je bilo dosta break prilika s obje strane I nekako baš je bio yeah. ono I tu je Alcaraz podbacio jako na tim break loptama, da. Sad, sad si me podsjetio malo, sad sam počeo vrtiti film uh, Meća ponovno To je Alcaraz, Alcaraz po meni dosta razočarao, kako je loše odigrao te break lopte. nisu to sad jedan yeah. Je Novak pogodio dosta i prvi servisa, ali ali ima Alkara svoje šanse i baš, ali dobro, ok, pa nije ni on, pa i on ima 21 godinu, mislim, ne možemo očekivati da će dobiti baš svaki meč. A pogotovo ne kada igra protiv Đokovića, koji je, evo, onih prvih nekoliko gemova kako je odigrao, ja nisam mogao vjerovat, finale govorim, ne? Čudesno dobro. Da može jače udarat. Da, dogodilo se da je on počeo jače udarat od jednog Alkaraza. I, i bolje trčati, bolje se kretati, mislim, ne? a čovjek je 16 godina stariji. Ja kažem, za mene je Novak Đoković nedvojbeno, neupitno, najveći fenomen i najbolji, najuspješniji tenisač svih vremena. Samo što, sad će se neki opet naljutiti na mene, za mene nije isto najbolji najveći. Evo, samo ću to reći. I mislim da sam sve rekao. Da, da, da. da. zna na šta, na šta misliš, ali dobro, ovaj,